Dobrodošli na naš kanal. Danas vam donosimo nevjerojatnu priču koja će vas ostaviti bez daha. Ovo je istinita priča o Drvosječi iz hrvatskih planina, koji je doživio nešto što je zauvijek promijenilo njegovo shvaćanje svijeta. Priča koja je počela kao običan radni dan u šumi, a završila je otkrićem koje defira sve zakone logike i znanosti. Marko Šimunić, 55-godišnji Drvosječa iz malog sela na obroncima Velebita, radio je u šumama već 30 godina. Mislio je da zna sve što se može znati o planinama, šumama i njihovim tajnama. Ali ono što je otkrio u ljeto 2023. godine pokazalo mu je da priroda krije misterije koje ljudski tek počinje razumijevati. Što se događa kada iz srca planine počinju dopirati zvukovi koji ne bi trebali postojati? Što se skriva u dubinama stijenja koje je milijunima godina čuvalo svoje tajne? I što se događa kada jedan čovjek, vođen samo svojom radoznalošću, odluči ići tamo gdje nitko prije njega nije smio ići? Ako volite priče o neobičnim otkrićima, misterijama prirode i o tome kako se obični ljudi suočavaju s neobjašnjivim fenomenima, molimo vas da se pretplatite na naš kanal i ostavite like. U komentarima nam napišite iz koje zemlje i grada nas pratite. Jako nas zanima naša međunarodna zajednica. Danas ćete čuti priču koja će promijeniti vaš pogled na prirodu i na moć ljudske radoznalosti. Pripremite se za putovanje u dubine hrvatske planine, gdje vas čeka otkriće koje je šokiralo znanstvenike širom Europe. Ova priča nije za one slabih živaca, ali je definitivno priča koju morate čuti. Marko Šimunić ustao je tog jutra u 5 sati, kao što je radio svaki radni dan zadnjih 30 godina. Njegova mala kuća na rubu sela Brušane, smještena na obroncima Velebita, bila je dom koji je dijeli sa svojom ženom Anom i 2 odrasle djece koja su već odavno otišla živjeti u Zagreb. U 65 godina Marko je bio čovjek od izuzetno čvrste građe, s rukama ogrublima od rada i licem izbrazanim od sunca i vjetra planina. Tog petka, 15. srpnja 2023. godine, Marko se pripravljao za još jedan dan rada u šumi na severnim obroncima Velebita. Bio je to dio planine gdje je radio već više od 20 godina, područje koje je poznavao kao vlastiti džep. Svaka staza, svako drvo, svaki kamen, sve mu je bilo poznato, ili je tako mislio. Idu grmljavine danas popodne, rekla mu je Ana dok mu je pripremala doručak. Možda bi trebao ranije kući. Marko je klimnuo glavom, ali znao je da će ostati u šumi dokle god može raditi. Bio je čovjek koji nije volio prekidati posao bez obzira na vremenske uvjete. Vozio je svojim starim kamionom Zastava do početka šumske ceste, odakle je morao pješice do svoje radne lokacije. Tog dana radio je u području koje su mještani zvali Duboka šuma, dio planine bogat visokim smrekama i jelkama koje su bile idealne za građevinu. Područje je bilo udaljeno oko 3 km od najbliže ceste, što je značilo tešku physical work samo da dođe do radnog mjesta. Dok je hodao uskim šumskim stazama, noseći svoju motornu pilu stihl i ostali pribor, Marko je primijetio da je šuma neobično tiha. Inače su se uvijek mogli čuti ptice, škripanje grana na vjetru, povremeno frkanje nekih životinja. Tog dana, međutim, vladala je gotovo nadprirodna tišina koja mu je djelovala neobično, ali nije tome pridavao veću pažnju. Stigao je na svoje radno mjesto oko 7 ujutro. Plan za taj dan bio je posjesti 3 velike smreke koje su bile označene za sječ. Sve 3 bile su predivne, stare možda 80 godina, s promjerima debla od preko pola metra. Marko je uvijek imao miješane osjećaje kada je morao posjeći tako stara i lijepa stabla, ali to je bio njegov posao i način kako je izdržavao obitelj. Započeo je sa prvom smrekom, pažljivo planirajući smjer pada tako da ne ošteti druga stabla. Zvuk motorne pile pročerao je jutarnju tišinu šume, a Marko je radio metodično, kao što je radio 1000 puta prije. Prvi rez odozdo, drugi odozgora, počeverati klin koji će odrediti smjer pada stabla. Kada je prva smreka pala s ogromnim treskom koji se odjeknuo cijelom šumom, Marko je isključio pilu da pića malo vode i oddahne. U toj tišini koja je uslijedila nakon prekida rada, čuo je nešto što ga je potpuno iznenadilo. Iz dubine planine, kao da dolazi iz samog srca stijenja, dopirao je slabašan, ali jasan zvuk. Bio je to zvuk koji je somalijačio na to, glazbu.
melodiju. Ne prirodni zvuk šume, ne cvrkut ptical, ne šum vjetra. Bilo je to nešto što definitivno nije pripadalo planini. Marko je zastao i držao dah, slušajući pažljivo. Zvuk je bio isprekidan, kao da dopire iz vrlo velike dubine, prigušen tonovima zemlje i kamenja. Bio je to melodičan zvuk, gotovo hipnotičan, koji mu je podsjećao na stare tradicijske pjesme koje je slušao u djetinjstvu od svoje bake. Možda se varam, pomislio je Marko. Možda je to samo vjetar u nekoj špilji ili pukotini, ali zvuk se nastavio, postajući povremeno jasniji, povremeno slabiji, ali uvijek prisutan. Bilo je to nešto što je dolazilo iz unutrašnjosti planine, iz mjesta gdje niži zvuk ne bi trebao postojati. Marko je bio praktičan čovjek. 30 godina rada u šumi naučilo ga je da ne vjeruje u nadprirodne pojave. Sve što je do sada čuo u šumi mogao je objasniti. Životinje, vjetar, praške grana, odjek vlastitog rada. Ali ovo je bilo drugačije. Ovo je izazivalo objašnjenje. Postavio je motornu pilu i ostali alat na siguran place i počeo je pažljivo slušati, pokušavajući odrediti odakle točno dopira zvuk. Činilo mu se da dolazi iz područja nešto dalje uzbrdo, možda oko 100 metara od mjesta gdje je radio. Ana će reći da sam poludio, pomislio je Marko dok je počeo hodati u smjeru odakle je čini se dopirao tajanstveni zvuk. Ali radoznalost je bila jača od razuma. Nakon 30 godina rada u istoj šumi, na konac je čuo nešto što je bilo potpuno novo, potpuno neobjašnjivo. I tako je počelo putovanje koje će promijeniti Markovo shvaćanje svijeta zauvijek. Marko je hodao kroz gustu šumu u smjeru odakle je dopirao misteriozni zvuk, pažljivo prosljeđujući put između visokih smreka i jela. Svaki korak bio je promišljen, iako je poznavao ovo područje, nikada prije nije išao baš ovim putom. Zvuk je postajao postupno jasniji, a Marko je mogao razlučiti da se radi o nekoj vrsti melodije, možda čak i harmonije više glasova. To nije moguće, mrmljao je samo sebi dok je nastavljao uzbrdo. Ovdje nema nikoga, najbliže selo je udaljeno 15 km, a ova staza ne vodi nikamo. Ali zvuk je nastao da dopire, sve jasniji i jasniji, s melodijama koje su mu bile nekako poznate, iako ih nije mogao identificirati. After oko 10 minuta hoda, Marko se našao pred velikim kamenim liticom koje se uzdigalo gotovo vertikalno iz zemlje. Litica je bila visoka možda 50 metara i prekrivena mahovom i manji rastinja. Nikada prije nije obratio posebnu pažnju na ovu formaciju, smatraho ju je samo običnim dijelom planin landscape, ali sada je bilo jasno da zvuk dolazi direktno iz ove litice. Kako se približavao, mogao je čuti da melodije postaju sve jasnije, a pomalo je mogao razlučiti i nešto što je zvučalo kao riječi, iako nije mogao razumjeti jezik. Marko je počeo pomno pregledavati licu, tražeći bilo koju pukotinu ili otvor odakle bi mogao dopirati zvuk. Postojale su neklike male pukotine između camera stjenja, ali ništa što bi moglo objasniti ovako jasan i snažan zvuk koji je dolazio iz dubine. Dok je istraživao istočnu stranu litice, Marko je primijetio nešto čudno. Jedan dio stjenja, na visini otprilike 3 metra od tla, izgledao je drugačije od ostatka. Boja je bila nešto tamnija, a surface je djelovalo kako je nekak glada. Kada se približio i dotaknuo to mjesto, ustanovio je da kamen nije bio oštar i izložen vremenskim utjecajima kao ostatak litice. Ovdje je nešto čudno, rekao je naglas, iako nije bilo nikoga tko bi ga čuo. Zvuk glazbe iz unutrašnjosti litice nastavio se, sada još jasnije, a Marko je mogao rezbor da se radi o nekoliko unterschiedlich melodija koje se prepliču u složenu harmoniju. Kostreći da bi bolje pregledao strani dio stjenja, Marko je počeo penjati po litica. Kao experienced šumar koji je proveo dekade klonići se po planine, penjanje mu nije predstavljalo greater problem. Kada je stigao do strange dijela kamena, otkrio je nešto što ga je potpuno šokiralo. Ono što je iz distant izgledalo kao različit boja kamena, uistinu je bilo drukčije. Bio je to kamen, ali ne natural kamen kao ostatak litice. Ovo je bio kamen koji je bio obrađen, poliran, s finim ugraviranim uzorcima koji su bili, Casi nije mogao vidjeti. I najvažnije od svega, u sredini ovog obrađenog dijela postojalo je mala rupa,
tek velika koliko za šaku, iz koje je dopirao cijeli taj extraordinary zvuk. Ko je ovdje sometime napravio ovu rupu? Pitao je sam sebe Marko gledajući u mali otvor. I što se nalazi iza? Zvuk je sada bio tako jasan da je mogao čuti individual glasove. Ženske glasove koji su pjevali song, koja mu je zvučala ancient, timeless, kako da je stara koliko i sama planina. Marko je uzeo svoju LED bateriju, koju je uvijek nosio sa sobom i usmjerio je kroz rupu u licu. Ono što je vidio ostavil go je bez daha. Iza otvor se found velika špilja, ali neprirodna špilja kakve je viđao mnogoze puta tijekom života. Ove zidovi su bili glatki, almost kao da su isklesani, i kaveret s uzorcima koje je iz his pozicija mogao samo djelomično razlučiti. Ali to nije bilo sve. U dubini špilje, možda 20 ili 30 metara od entrada, Marko je vidio svjetlost. Neprirodna svjetlost sunčani zraka koji probije kroz pukotina, već soft, bluish svjetlo koja je činila kako da dolazi iz samih zidovi špilje. Ovo je nemoguće, šapnuo je Marko. Špilje ne svijetle same od sebe. Ali svjetlost je bila tu, jasna i konstantna, a zvuk glazbe dopirao je directly iz tog svetlog dijela špilje. Marko je understand da se našao pred najmystery, koji je možda veći od svega što je ikada imagined. 30 godina u ovim planinama i nikada nije čuo ni jednu priču o svetlećim špiljama ili misteriji zvucima koji dopiru iz unutrašnjost planine. Činilo se kao da je opened vrata u completely different reality koja je existing paralelno s običnim svijetom koji je poznavao. Watching kroz rupu u špilje, slašući hipnotik glazbu koja je dopirala iz dubina, Marko je know da se mora decidovati. Mogao je se vratiti svojom poslu, sjeći stabla kao što je radio svaki day, pretvarajući se da se ništa nije dogodilo, ili mogao je pokušati ući u špilje i deskobriti što se tamo stvarno nalazi. Ali kako ući u špilje kada je entrance 3 metra iznad zemlje? Marko je know da mora pronaći način da uđe u špilje. Otvor je bio premali da bi se protiscao kroz njega i visina od 3 metra činila je pristup vrlo teškim. Ali nakon 30 godine rada kao drvosječa, Marko je bio naviknut na rješavanje praktičnih problema s onim što je imao na raspolaganju. Spustio se dolje na zemlju i počeo je razmisliti o opcijama. Vozilo mu je bilo predaleko, a nositi ljestve kroz šumu do ovog mjesta bilo bi praktički nemoguće. Ali možda je answer bila u samoj šumi oko njega. Našao je stablo smreke koja je bila pala tijekom neke od prethodnih oluja. Bila je to mlađa smreka, promjer od možda 20 cm, dovoljno lagana da je može premjestiti, ali dovoljno jaka da podnese his weight. Koristeći svoju motornu pilu, odreza je deblo od 4 metra duljine i počeo je uklanjati sve grane. Ana bi me ubila kad bi know što radim, ni mrmljao je dok je pripremao makeshift ljestve. Umjesto da radim svoj normalan posao, ja istraživam špilje kao neki tineđer. Ali usprkos svojim doubts, nešto ga je güčlu privucilo prema tom mysterious zvuku i stranje svjetlosti. Kada je pripremio improvised pristup špilje, Marko je pažljivo prislonio deblo uz licu. Ne bio je perfect angle, ali dovoljno soldan da se penje. Testing stability nekoliko puta, počeo je slowly penjati prema otvoru. Zvuk glazbe postajao je sve jasniji kako se približavao špilje. Sada je mogao clearly čuti da se radi o nekoliko ženskih glasova koji pjevaju u nepoznatom jeziku. Melodije su se prepletale i rastovale u beautiful harmonije koje su mu činile kako da su oduvijek existed, kao da su part of same planine. Kada je stigao do otvora, Marko je trebao još malo proširiti rupu da bi kud protisknuti se through. Koristeći svoj survival nož, carefully je počeo proširivati entrance. Kamen nije bio posebno tvrd. Činilo se da je više composed od compressed earth nego od solid rock, što je bilo unusual za ovu vrstu planine. Nakon 2 minuta rada, entrance je bio dovoljno širok da Marko može precisnuti through. Prvi je uvukao svoju torbu, stools and LED baterijsku lampu, zatim je careful prošao kroz otvor u špilje. Ono što je vidio kada je ušao ostavilo ga je completely speechless. Špilja je bila large, možda 20 metara široka i 3 put toliko dugačka. Ali to nije bila prirodna špilja. Zidovi su bili perfectly smooth, kao da su bili carved od neki master stone cutter.
A kroz zidove bili su engraved intricate patterns, kompleksni geometric uzorci koji su se repeated i evolirali kroz whole length of špilje. I svjetlost. Soft bluish white svjetlost stvarno je dolazila from samih zidova. Wasn't bilo nikakve vidljive source, simply zidovi su emitting gentle glow which illuminated čitavu špilje u magical light, ali najviše ga je impresionirao zvuk. Glazba je sada bila crystal clear i konac je mogao discern da dolazi iz far end of špilje. Following sound, Marko je počeo walking towards back of cavern, his footsteps echoing strangely u confined space. As the approaching source of music, details su postojali increasingly remarkable. Zidovi su bili covered s not samo geometric patterns, već i with something što je looked like ancient writing, characters i symbols koji su bili similar to nothing što je ever vidio prije. Some symbols su bila carved deep into stone, drugi su bili just lightly etched, kao da su bila napravljena u different periods kroz history. Halfway kroz špilje, Marko je found something koji ga je forced da stane i examine more closely. On one od zidovi. Na perfect height za reading, bila je large carved panel koji je clearly prikazivao maps. Ali ne maps od world koji je poznavao. Ovi maps su showing land masses i continents koji su bili completely foreign with strange names written u scripts koji didn't match any language vinjekent. Gdje je ovo? Pitao je gromko, his voice echoing strangely kroz špilje. A when je ovo napravljeno? Dust on ground suggested da nitko nije walked through ovu špilje u very long time. Maybe decades. Possibly centuries. Continuing towards source of music, Marko je noticed the temperature u špilje je constant, comfortable, regardless of summer heat outside. Air je bio fresh, kao da se constantly circulated. Dovin couldn't detect any airflow. As približio se do far end od špilje, svetlost je postajala brighter i music je postajala more complex. Sadađe could clearly razlikovati individual voices, maybe 12 ili 15 ženski voices singing u perfect harmony. Language još uvek nije bio familiar, ali somehow melody se činila kao something vin je slušao pre, možda u snovi ili distant memory. I tada je video ih. At very end od špilje, u area gde svetlost je bila najjača, stajale su ženske figure, translucent kao mist ali clearly visible. Nosile su long robes kuđi su tekli kao water, i njihovi faces su bili peaceful, concentrated on pesmu kuđu su pevale. Marko je znao da gleda u something što je defied every rational explanation koje je ever poznavao. Marko se zaustavio kao ukopan, ne vjerujući vlastitim očima. Pred njim, na udaljenosti od možda 10 metara, stajalo je 15 ženskih figura koje su pjevale u savršenom skladu. Ali ove žene nisu bile od krvi i mesa, njihova tijela su bila poluprozirna, kao da su izrađene od moonlight i magle. Tko? Što ste vi? Šapnuo je Marko, ali njegov glas se činilo kako se gubi u prostoru špilje. Žene su nastavile pjevati kao da ga nisu čule ili vidjele. Njihove melodije su postajale sve složenije, harmonije koje su se prepletale u muzikalnu poeziju kakvu nikada prije nije čuo. Marko je stojao možda 5 minuta, hypnotized njihovim pjevanjem. Pjesme su mu bile nekako poznate, kao da su bile dio ancient memory koja je dormant u dubinama njegove duše. Postepeno je počeo prepoznavati fragments melodija. Bile su to hrvatske traditional songs, ali toliko ancient da ih nikada prije nije čuo u ovoj formi. Jedna od žena, koja je stajala u sredini grupe, polako je okrenula glavije prema Marku. Njeno lice je bilo beautiful i način koji je transcendio physical beauty. Bilo je ageless, timeless, filled s wisdom, koja je seemed to span centuries. Kada su se njihovi oči met, Marko je osjetio electric current prolaziti through his whole body. Žena je nastavila pjevati, bud sada je njeni oči bile fokusirano na njega. Drugi žene su takže počele looking at him, ali pjesma se nije prekinula. Instead, harmonije su postajale još richer, još more complex, kao da je Markovo prisustvo dodalo novi dimension u njihovu muziku. Slowly, courage je rastao u Marko s grudima. Ovaj encounter je bio beyond anything što je mogao obrazovati. Ali nekako nije usčečao strah. Ovi beings, whatever they were, ne izlučivali ugrožavajuću energiju. Radiđe, atmosphere je bio filled with peace,
ancient wisdom i nešto što je mogao opisati samo kao love. Tko ste vi? Pitao je again, ovaj put stronger voice. Žena u sredini smiled, expression koji je lit njeno lice with joy, koja je bila infectious. Ona je prestala pjevati za moment i spoke s njim, ali ne on Croatian, ne na bilo koji language koji je recognize. But incredibly, Marko je understood njene reči. Not on intellectual level, ali somehow directly u njegovu heart and soul. Ona mu je govorila o ancient vremenu kada je ova planina bila mlada, kada su prvi ljudi arrived u ovu dolinu, kada su stare magiji još uvijek tekle freely through zemlju. Other women continued Drvosječu while main figure communicated s Markom. She told him da su one guardians od ova planina, beings koji su lived here since vreme beyond human memory. They were not ghosts, abo spirits u traditional sense, već something different. Consciousness koji su transcended physical existence, but remained connected u earth itself. Marko je learned da je špilja bilo mjesto gdje je ancient civilization once performed rituals of connections priroda. Inscriptions na zidovima weren't maps od other places, they were maps od other times, showing kako je world looked u different periods, kada su ove guardians bili aktivni u njihovom guardianship. Zašto can I see you? Pitao je Marku. Zašto sada? Žena je explained da većina ljudi couldn't see ili hear njih anymore. Their modern minds bili too focused na physical world da be perceived higher dimensions of reality. Ali occasionally, someone with open heart i soul connected u nature would be able to witness njihovo prisustvo. Marko je bio chosen, jer je bio special u any supernatural way, već jer je his lifetime in mountains, njegova deep respect za prirodu i njegova honest, simple character created connection, koji je allowed him to access of a hidden realm. As understanding grew between Marko i guardians, music način transformed. Njihove songs began incorporating elements koji su zvučili familiar u njemu. Melodies jaki je učio kao child, working songs koji je čuo ego father sing, traditional Croatian folk music. It was kao da su taking his personal cultural memory i weaving her into njihovu ancient harmonies. Tada je žena pokazala njemu something koji je left speechless. She gestured toward one of walls gde intricate carving just suddenly illuminated by stronger light. Carving showed scene of ancient Croatian tribes arriving in Ovu Valley thousands of godina ago. Guardians bili present during that arrival, welcoming newcomers i helping Jim learn harmonies planina. Mi smo bili here kada su vaši ancestors prvi put planted crops u ovoj zemlji, she communicated. Mi smo watched over vaše children kao oni grew i learned. Mi smo mourned kada modern world began to turn away at connections priroda. Marko je realized da je ne discovering something new, već something ancient koji je uvijek been part od njegova heritage. Ovi guardians weren't foreign beings. They bili connected to his own cultural roots, u spiritual foundation od Croatian connections s planine i priroda, koji je been largely forgotten u modern times. Music reached crescendo koji je filled entire špilja sa sound so beautiful da Marko felt tears streaming down njegovo face. To that moment, on je understood da je this encounter wasn't accident, bio je invitation to rediscover connection između human beings i natural world koji su njegovi ancestors maintained for centuries. Marko je stađao u zadivljenosti, slušajući kako se glazba transformirala u nešto što je bilo deeply personal. Harmonije su se mijenjale, incorporating melodies koje je priznao s njegova youth, songs koje je his grandmother pjevala while working u bašta, lullabies jaki je čuo kao child, working chants jaki su men ispolzvali while building houses ili harvesting crops. Guardian jaki je govorila sin Jim stepped closer, her translucent form seeming to solidify slightly. As she approached, Marko noticed detailed details on njenom appearance. Njena kosa je bila long i flowing, adorned s what appeared to be flowers, I leaves što constantly changed, jak da su alive. Njeno udijelo je bilo made od material što shimmered between different colors, reflecting light od špilje steni u hypnotic patterns.
Many years have passed since poslednji human był able to see us clearly, she said, her words arriving directly to Marco's understanding. Your people once lived you daily harmony says us. Tui recognized nasha presence u every stone, every drvo, every stream stu flows down from planina. She gestured toward another section at wall carvings, yaki suddenly became illuminated. Tuk Marco vidyal scenes sto portrayed how his ancestors živeli centuries ago. They weren't simply extracting resursi od planina, they were working u cooperation as unseen forces, u harmony as spiritual aspect at natural world. When Vashi ancestors cut Drvo, Guardian explained, they first asked permission at planina spirit. Когато they planted crops, oni performed rituals to ensure что плодородието от земя would continue. Когато they built homes, oni created spaces що honored both physical and spiritual aspects at места. Marco był fascinated to learn що his profession, Drvosječa, once carried deep spiritual responsibility. Ancient tree harvesters weren't simply workers. Oni were guardians themselves, ensuring что forests were maintained to balance. Что taking от природа was done's wisdom I respect. But modern world zabraviovi ways, Guardian continued sadly. People began, you see mountain, samo като resource you be exploited, rather than living entity you be honored. Това е причина, что most humans не може više see or hear us. Drugi Guardians approached, each one представлявший different aspect of mountain ecosystem. One appeared to be connected to waters, her dress flowing като streams, her hair like vodopade. Another sembrava associated s rastenia. Flowers I leaves seemed to grow directly at nenotijela. Third was connected to stones y metals, and Jen's skin shimmered като crystals, Jen's eyes reflected mineral depths. Together, oni began to show Marco visions at what mountain truly was. Не просто collection от рок и дървета. Vech complex living system где spiritual and physical dimensions interacted constantly. Oni showed Jemu how every drvo contained ancient memory, како every common held stories od времея kada zemlja bila first formed. Your work като Drvosječa brings you u direct contact с тези ancient memories, Water Guardian explained. Every drvo via cut carries historia od decades или centuries at growth, at seasons experienced, at life forms što live to Jegova presence. Marco began to understand что his lifelong feeling at Connections Forest wasn't просто romantic sentiment, bioje accessing real spiritual dimension, što most hora in modern world ne mogat više u perceive. Stone Guardian showed Jemu how planina itself pozava layers of consciousness, not only geological layers, kojih sodržaha history od Earth's formation, no i spiritual layers, što contained memory at all life forms what had lived I died u tisuće godine. You are working u living library, she explained. Every day we spend u forest, we are surrounded by thousands from years of history, wisdom, I life experience. Plant Guardian demonstrated kako rastenia communicated not only through chemical signals, koje scientists had begun to understand, no i through spiritual connections, što linked entire forest into jedini living entity. When via cut drvo, via are not removing isolated object, ona explained. Via are affecting entire network at connections, što extends throughout forest. Ancient Drvosječa understood tozi responsibility. Marco realizes što throughout nego career, onje always instinctively felt comfort, što on didn't fully understand. Now on knows što toj feeling bil result at njegova openness, u spiritual dimension, at forest work. Guardians then showed Jemu something even more extraordinary. They demonstrated što human consciousness, когато properly aligned с природа, could access tozi living library directly. Through meditation I focused attention, one could learn u read history I wisdom contained u даже single drvo. This knowledge ne lost forever, Water Guardian assured Jemu. To može being recovered by anyone willing to approach природа с proper respect I openness. Music, которая had been continuing throughout the conversation, suddenly changed again, becoming more personal and direct. Marco realized что Guardians weren't just sharing ancient knowledge, oni were inviting Jemu, ustanovit living bridge between modern world and ancient wisdom.
We have been waiting za someone като вас, main guardian explained. Someone what works directly's forest, someone's open heart, someone što can bring old ways obratno modern time. Marco felt overwhelming responsibility, no i deep honor. Той wasn't просто witnessing extraordinary encounter. On был being invited to become active participant, u reconnecting human civilization sa spiritual dimensions at natural world. What mogam li аз do? On asked. Jak можем I bring този knowledge obratno u my hora? Guardian smiled. Her answer would change trajectory от Marco's life forever. Ваша роля will begin sa small steps, main guardian обяснила, in a voice carrying weight od ancient wisdom. Sekoja major transformation nachinas one person villain da promeni nachin on lives I works. Vi станете living example od how modern человек can reconnect sa spiritual dimension od природа. Marco felt both excited and intimidated by този prospect. No, I am simple, Drvosječa. On отговори. Хората will think I have lost my mind ако им tell the ovich experience. Guardian smiled understanding. We are not asking вас да immediately tell хората the direct encounter с us. Instead, почнете с incorporating ancient практики into вашия daily work. When we cut дърво, първо ask permission. Когато вие enter forest, take moment to acknowledge living spirits što surround вас. These small acts will begin to transform не only ваша work, ali и енергията, which via bring the forest. Drugi guardians gathered around, each contributing the explanation of how Marco could gradually implement ancient wisdom of modern context. Stone Guardian showed Jemu how to read geological formations, the poнимати which areas of mountain were most sacred I should be protected. Plant Guardian taught Jemu to recognize which drveta were most important to overall health of forest ecosystem. Your profession actually provides perfect opportunity, Water Guardian добави. Как Drvosječa имате deep knowledge of forest, a influence su drugi workers. Може да become leader of promoting more respectful approach the природа management. Marco began to understand kako this роля можеше да work practically. He could start with small changes. Being more selective of which дървета да cut, working to preserve особено старите и здравите дървета, що служея като centers от forest community, advocating the sustainable practices, što honored spiritual същност от ecosystem. But how ще know ако I'm doing things correctly? On asked, how ще access guidance които ми need? Main Guardian gestured toward carvings na walls. Knowledge je already carved ovdje. Овej шпилja će remain accessible до вас. Svaki pът, когато имате важни decisions да направите, можете да се върнете овде за guidance и wisdom. Тя обясни, що шпилята беше not just ancient shrine, але active spiritual center where guardians maintained connection between physical and spiritual realms. Through regular visits, Marco можеше да continue learning, gradually developing abilities to access ancient knowledge без direct assistance от guardians. And като ваша understanding grows, Plant Guardian додаде, можете да започнете sharing knowledge с други. Не through grand announcements about extraordinary claims, Bulgar through practical demonstrations of how working с природа of spiritual partnership brings better results. Marco saw a vision show guardians shared с Jemu. Imagine forests management show was both economically productive and spiritually sustainable. Drveta would be harvested в ways show maintained forest health and diversity. Workers would approach тяхна profession като sacred responsibility rather than простой job. Entire industry можеше да be transformed в модел от how humans можат да work в harmony с natural systems. Това не утопия, Stone Guardian assured Jemu. Your ancestors maintained такива approaches за centuries. Modern technology simply provides tools to implement тези principles более efficiently. Guardians then shared practical knowledge, які Marco можеше да применить immediately. Oni showed Jemu how to identify дървета what were готові to be harvested versus one що трябва to be preserved за ecosystem health. They demonstrated techniques за reading forest energy, за recognizing areas где spiritual activnost was particularly strong and должен be protected. Most importantly, they taught Jemu to develop intuitive connections as forest što would guide nego decisions. Trust instincts koji develop through experience, Water Guardian explained. Вашия lifetime в forest has already prepared вас to access този deeper knowledge.
Now vi просто need da consciously razvi I rely na тези abilities. Към края от това интенс учебен session, music який had been playing throughout вся среща began to change once again. To time, melodies included modern Croatian folk songs, като the Guardians were acknowledging contemporary culture while connecting to the ancient traditions. Our presence ovdje ne separated modern world, main Guardian clarified. Ni are part of continuous spiritual tradition koji extends from ancient times daje present. Contemporary Croatian culture still contains elements of ancient wisdom. Daje ako hora ne always recognize spiritual connections. Marko realizes što negovata encounter с Guardians ne se requiring njemu da abandon modern life abo become religious fanatic. Instead, беше invitation to integrate spiritual awareness with practical work, to become more effective I responsible Drvosječa through understanding deeper dimensions of forest ecosystem. When ще можем да се vrata again? On asked, kak conversation seemed to be reaching conclusion. Whenever imate genuine needs a guidance, Guardian odgovori. No remember, goal ne je da depend na our direct assistance forever. Целта е да develop vaša собствен capacity da access ancient wisdom independently. Marko felt готов да започне тази new chapter от неговия life. He also felt profound gratitude за extraordinary privilege of experiencing direct contact с spiritual guardians от неговата ancestral land. Като се prepared да leave шпилята, Guardians sang final песен, която включва благословия за неговата work ahead. Melody била so beautiful, що Марко знаеше, on would remember то за рест от неговия life. Constant reminder от духовна connection той had discovered у heart от mountain. I this wisdom I courage, main Guardian said като final words. And remember, ви не alone у overwork. Ние са always present. Даже when ви не можете directly да ни видите или чуете. Marko je ostao u špilji još nekoliko minuta, apsorbirajući svu mudrost koju su mu Guardians podijelili. Glazba je postupno utihala i translucent ženske figure počele su se polako iščezavati, njihovi oblici rastvarajući se u meku svjetlost koja je još uvijek emanirala od zidova špilje. Hvala vam, rekao je naglas, iako više nije bio siguran da li ga čuju. Nikada neću zaboraviti ovu lekciju. Kao odgovor, svjetlost je sjala malo jače za trenutak, kao da je prihvaćala njegove riječi zahvalnosti. Kada je uzeo svoju torbu i pripremio se da napusti špilje, Marko je zastao da posljednji put pogleda uklesane mape i antičke natpise na zidovima. Sada kada je razumio njihovo značenje, one više nisu izgledale kao mistični pazlovi, već kao praktični vodič za život u harmoniji s prirodom. Prolazak kroz ulazni otvor bio je nešto problematičan sa silascenjem. Trebao je pažljivo manevrirati svoje tijelo i pripremu kroz uski prostor. Kad je konačno izašao na vanjsku stranu litice, bilo je kao izlaženje u potpuno drugačiji svijet. Popodnevno sunce činilo se da je neobično jarko nakon mekog plavičastog svjetla špilje, a zvukovi šume, vjetar kroz grane, povremeno cvrkutanje ptica, zvučali su skoro surrealno nakon divine glazbe koju je čuo u dubini planine. Spuštanje po improviziranoj ljestvi od smrekovog debla bilo je puno lakše od penjanja. Kad je našao čvrsto tlo pod nogama, Marko je pogledao unatrag prema ulazu u špilje. Od ove pozicije otvor je bio jedva vidljiv, samo mala tamna pukotina među mahovinom i rastinjem. Bilo je teško povjerovati da se iza tako neuglednog otvora krije jedno od najvažnijih duhovnih mjesta koje je ikada vidio. Marko je počeo hodati natrag prema svom radnom mjestu gdje su bile ostavljene motorna pila i ostali alati. Svaki korak kroz šumu sada je bio drugačiji. Umjesto da samo prolazi kroz stabla kao kroz prepreku na putu, Marko je svjesno slušao, gledao, osjećao. Mogao je osjetiti ono što je Guardian nazvala forest energy, suptilni vibranti koji su povezivali svako drvo, svaku biljku, svaki kamen u jedinstven živi sistem. Kad je stigao do mjesta gdje je započeo rad tog jutra, prva stvar koju je primijetio bila je smreka koju je posjeći ranije. Deblo je još uvijek ležalo na zemlji, a miris svježeg smrekovih iglica ispunjavao je zrak. Po prvi put u svojoj karijeri Marko je osjetio nešto što je mogao opisati samo kao žalost. Trebao sam pitati, rekao je tiho, klečeći kraj panja smreke. Trebao sam pitati dozvolu prije nego što sam je posjeći.
Stavio je ruku na hrapavu koru panja i pokušao se prisjetiti onoga što je Guardian naučila o čitanju memorije drveća. Zatvarajući oči i fokusirajući se, Marko je iznenadujuće počeo osjećati slike. Fragmenti sjećanja koji su se činili kao da dolaze izravno iz samog drveća. Vidio je mlado drvo kako raste, preživljavajuće zimske oluje, pružajuće sklonište nezbroj malih životinja kroz desetljeća. Osjetio je radost prvih proljetnih sunčevih zraka svake godine, duboku satisfakciju tijekom rasta, čak i vrstu mira kada je pila počela rezanje. Ti si bila spremna, rekao je drvetu, razumijavajući instinktivno da je ova smreka stvarno bila na kraju svog životnog ciklusa. Ali sljedeći put ću pitati najprije. Marko je proveo ostatak popodneva reorganizirajući svoj pristup radu. Umjesto da automatski nastavi sjecanje drugih označenih stabala, odlučio je pažljivo ispitati svako od njih. Korištenjem tehnika koje je naučio od Guardians, pokušavao je čitati energiju svakog stabla. Druga smreka, također označena za sjecanje, pružala je potpuno drugačiju energiju. Ovo drvo je još uvijek bilo u punoj snazi, njegov korijenski sistem obavio važnu ulogu u održavanju stabilnosti tla na strmom terenu. Marko je doznao intuitivno da bi sjecanje ovog stabla moglo dovesti do erozije koja bi oštetila okolno područje. Ti ostaješ, rekao je drvetu, označivši ga za očuvanje umjesto za sjecanje. Tvoja uloga ovdje još nije završena. Treće drvo predstavilo je veći izazov. Bio je to stari hrast na rubu šumskog čišćanja, tehnički ne dio radne oznake za taj dan, ali Marko je osjetio da mu se obraća. Kada je pristupio stablu i prisložio ruku na njegov trup, dozvoljavanje energiji da teče između njega i drveća received je kompleksnu poruku. Hrast je bio bolestan, gljivična zaraza počela je napadati njegovu strukturu iz unutrašnjosti. Drvo je bilo svjesno svoje situacije i communicated svojevrsnu molbu za milostiti. Kontinuiralno propadanje predstavljalo bi opasnost za ožnja stabla i moglo bi širiti infekciju kroz šumu. Drvo je molilo za dostojanstven kraj koji bi omogućio njegovom drvetu da bude iskorišteno za konstruktivne potrebe, umjesto da se jednostavno razgradio i postao izvor bolesti. Razumijem, rekao je Marko hrastu. Daću ti dostojanstven završetak koji zadužuje tvoj doprinos ovoj šumi. Kada je sunce počelo tonuti, Marko je složio sve svoje alate i počeo se pripravljati za odlazak. His kolege s posla vjerojatno će se pitati zašto je završio s tako malo rada tog dana, ali Marko je znao da je ovo bio najproduktivniji dan njegova karijere. Naučio je gledati svoju profesiju iz potpuno nove perspektive. Hodajući natrag prema svom kamionu, Marko je napravio planove za sljedeće dane. Trebao bi razgovarati s upravom šume o promjeni pristupa selekt sjecanja. Trebao bi početi educirati druge drvosječe o importance održivog rada koji uzima u obzir duhovnu dimenziju šuma. I trebao bi redovito vraćati u špilje za guidance i dalje učenje. Kad je vozio kući kroz sumrak, Marko se osjećao kao drugačiju osobu od one koja je otišla na rad tog jutra. Još uvijek je bio isti čovjek, ali sada je bio čovjek povezan s dubljom svrhom, s ancient wisdom, koja je potegnula most između modernog života i vremeles istina o našoj vezi s prirodom. Sljedećeg dana Marko se probudio s potpuno novom perspektivom na svoj posao. Ana je primijetila promjenu nad doručkom. Nekako je bio tiši, zadubljeniji, ali istovremeno i mirniji nego što ga je godinama vidjela. Nešto je drugačije s tobom danas, rekla je dok mu je pružala kavu. Događa li se nešto o čemu trebam znati? Marko je razmotrio kako objasniti svoj jučerašnji doživljaj. Guardians su mu savjetovali postepen pristup, započeti s malim promjenama umjesto s dramatičnim objavama o nadprirodnim susretima. Razmišljam o promjeni načina rada, rekao je pažljivo. Možda bi trebao biti više. Pažljiv tijekom sjecanja drveća, održiviji pristup. Ana je klimnula glavom, zadovoljna što nije ništa dramatičnije. Na poslu Marko je svoje kolege drvosječe, Petra i Josipa, našao kako pripravljaju svoje alate za nog jedan uobičajen dan rada. Obojica su radili s njim godinama i poznavali su njegov pristup poslu. Marko, trebamo završiti onu sekciju gdje si jučer ostao, rekao je Petar. Šef želi da cijeli sektor bude završen do kraja tjedna. Petre, trebam s vama razgovarati o tome, odgovorio je Marko.
Mislim da trebamo preispitati koja stabla stvarno treba posjeći. Josip se nasmijao. Što se događa, stari, da nisi počeo grliti drveće? But njegov ton nije bio zlonameran, više znatiželjen. Marko je odlučio ispisati truth, ali focusing na praktične benefite umjesto na duhovne aspekte. Jučer sam detaljno pregledao područje. Neka od označenih stabala igraju važnu rolu u sprječavanju eroziji tla. Posjetio bih ih može dovesti do problema koji to će koštati više od vrijednosti drva. Ovo je bio pristup koji su jego kolega mogli razumjeti. Tijekom godina rada svi su vidjeli kako nepažljivo sjecanje može dovesti do okljuja tla, sprečavanja rasta mladih drveća, even damage pristupnim cestama kada se tlo destabilizira. Pokazat ću vam što mislim, rekao je Marko, vodeći ih prema oblasti gdje je radio prethodnog dnja. Kada su stigli do sekcije gdje je Marko ostavio hrast označen za sjecanje, demonstrirao je newly developed ability da čita drveće. Naravno, nije spomenuo spiritual aspect, već se fokusio je na physical znakove, koje je naučio interpretirati kroz novo razumijevanje. Vidite ove gljive na kori, pokazao je, i ove žute pruge u listovima. Ovo drvo je zaraženo. Ako ga ostavimo, zaraza će se proširiti. Ali ovo drvo ovdje indicated je healthy smreku nearby. Njeni korijena systems održavaju stabilnost cijelog tog brijega. Petar i Josip su bili impressed Markos detaljnom analizom. Nikada prije weren't vidjeli tako systematically approached selection procesa. Kako se to naučio? Ni pitao je Josip. Pusobiš kao da si išao na nekoj vrsti foresterja kursa. Prosto sam počeo više pazati attention, odgovorio je Marko. 30 godina u šumama, a tek sada počinje truly da ih razumijem. Tokom dana, Marko je demonstrated jeho novi approach njegovim kolegama. Instead od simpli sjecanja svih označenih stabla, pokazao je kako da evaluate každo drvo individually, uzimajući u obzir njegovu ecological role, health status i impact na surrounding ecosystem. Results bili immediately očividni. Drveće koje tu su odabrali za sjecanje really bilo ready za harvest, libo bolna, libo dostignuta full maturity, libo growing u locations gdje njihova removal would actually benefit surrounding growth. Stabla što su preserved bila vitalni parts od forest infrastructure, jaki maintained soil stability, provided habitat za wildlife, I contributed the overall ecosystem health. Ovo just makes sense, priznao je Petar kam kraja od dnja. Zašto nikada prije nismo radili ovako? Mislim da smo prosto bili focused na količina instead od quality, odgovorio je Marko. But sustainable approach teže biti bolji. Za our careers dugotražno. Forest teže ostati healthier, što značava more work za us v future. Togu evening, Marko se vrne kam špilja radi drugi vizit sa Guardians. Entrance process bil easier ovaj put. Znao je exactly gdje da encuentra otvor i kako da navigate krivoj climb. Inside, Guardians čakaha džemu kao da knew on would return. Kako je bio vaš first dan implementing našu guidance? Pitala je main Guardian. Bolje nego što sam hoped, odgovorio je Marko. My colleagues uvideha practical benefits i počnaha da se intereseret za novi approach. Mislim da može gradually da influence how entire naša ta komanda raboti. Guardians a connection u rastenje showed džemu additional techniques za reading forest health i understanding kakvo drveće treba da bude preserved za maksimalna ecosystem benefit. Stone Guardian taught džemu greater detail za recognizing soil conditions i geographical factors, jaki vlijaha na koje oblasti could handle harvesting, kakvo ne možeha. Most important, Water Guardian showed džemu kako da develop intuition dla making rapid assessments. Abilities koje bi džmu allow da function effectively, even when on didn't have time za detailed analysis. Your role като teacher se razviva naturally, observed main Guardian. Nije vidjahme kako vaše colleagues respond to your guidance. Tozi je beginning od larger transformation. Marko learned that changes on was implementing weren't just about individual trees, they were starting to affect entire local approach to forest management. His example both inspired drugi workers to think more carefully za tehnije impact na ecosystem. Следващият step, Guardian explained, is to expand your influence beyond immediate work group. Može li da share vaša knowledge s forest management officials, s environmentalists,
с anyone jaki ima influence vrhu how testy mountains se maintained. Kroz sljedećih nekoliko tjedana, Marko je postupno počeo širiti svoj utjecaj izvan svoje neposredne radne grupe. Započeo je razgovore s upravom šume, predlažući nova kriterija za selekciju drveća koji bi uzeli u obzir ecological impact i ne samo economic value. Ivan Novak, šef šumskih operacija za region, inicijalno je bio skeptičan prema Markos predloženjem. Marko, ti si excellent drvosječa, ali tree management je complex science. Imamo forestry engineers s university degrees koji planiraju these operations. Razumijem to, gospodine Novak, je odgovorio je Marko respectfully. Ali vi je pregledat plans, a po ofisi, dok nije radimo u šumi every day. Možem pokazati konkretni example kak povnimateljen selection može improve long-term results. Da bi demonstracija bio što convincing, Marko je organizovao field trip za upravu. Together s Petar i Josip pokazao je area gdje oni razvije primjenovanje novih sustainable methods. Results speak for sebe si. Areas kadetu te hadat applied Markus selective approach pokazivale su se healthier forest growth, pomalku erosion i bolje diverse wildlife activity. Drevjata što ustanaha showed no signs od stress ili disease spread, a novih growth bil vigorous i well distributed. Ovo je impressive, admitted forestry engineer Dr. Milan Božić, который supervised technical aspects od forest management. Your selection criteria očividno take into account factors koje tu našite standard surveys ne fully assess. Marko se usmihna. Znajki što se njegovata connection sa Guardians davala mu access the information što wasn't available through conventional analytical methods. Sometimes experience v šumi teaches vas češća što ne možete learn v textbooks. Success od ova demonstration opened doors za Marko da share njegov nov approach so wider audience. Dr. Božić go invited da participate v monthly meeting od Regional Forest Management Board, gdje se diskutijat policies i procedures za entire Velebit area. At tazi meeting, Marko prvi put prezentet njegovata filosofi za forest work da grup od profesionali. Vnimatelno formulate him approach za emphasis practical benefits rather than spiritual aspects. Predložuvam što changing our focus od pure volume quota da what I call ecosystem partnership, objasni Marko the assembled officials. Instead od simply extracting resources, nije work като guardians od forest health. Това approach ne samo protects environment, to actually increases long-term productivity. Supporting ego presentations as data od areas kadetu noviat method had been applied, Marko demonstrates što sustainable approach resulted with higher quality timber, reduced environmental damage, и increased forest regeneration rates. Environmental groups u region wurden immediately interesovani v Marko's work. Representatives od Croatian Mountain Conservation Society contacted him after hearing the him presentation. Gospodine Šimunić, kazal Dr. Ivana Petrić od Conservation Society, vaši methods represent exactly to vitu thinking kwetu nije haven't been advocating. Would we biti interested with collaboration on a larger scale? Tozi invitation opened nov chapter u Marko's expanding rolle. Environmental groups provide him platform to reach broader publica, including government officials, international conservation organizations, and media outlets interested in sustainable resource management. Marko's first major public presentation bil v Zagreb na conference titled Sustainable Mountain Resource Management u 21st Century. Standing before auditorium filled so universitetski professors, government officials, and international experts, Marko felt moment a doubt on njegovata ability to communicate effectively to such sophisticated audience. Ali когато започна говори, drawing na techniques guardians have taught him the reading natural system и understanding forest ecology. Nego words carry conviction, što came от direct experience I deep understanding. Nije think što forests като collections od individual trees, told audience. No forests sa living communities, gde every element е connected da every drugiot element. Когато ние work in harmony su tezi connections, both economic and environmental results se improve dramatically. Response to negative presentation bil enthusiastic. Several universities invited to go the lecture of forestry programs. International forestry organizations expressed interest studying nego methods.
Media coverage brought attention to njegovata workout across Europe. But most rewarding response came od drugi od forest workers, koji began implementing similar approaches v tehnite own regions. Letters arrived od Drvosječa of Slovenia, Austria, Montenegro, all reporting improved results at applying Marko's principles od ecosystem partnership. Your ideas are spreading kako wildlife через forest, Dr. Petrick told him during follow-up meeting. Workers across Balkans are changing tehnite methods based na vašite demonstrations. Throughout tazi period of growing influence, Marko maintained his regular visits da špiljata. Guardians were pleased so njegovata progress, ale often reminder him što ultimate goal wasn't personal fame ili recognition. Your role je da plant seeds od understanding, main guardian explained. Each person što learns od vas will influence drugi people. Eventually, cultural attitude toward nature should shift from exploitation to cooperation. Water Guardian showed him visions of potential future gde njegovata principles became widely adopted. Forests managed harmony so spiritual understanding. Workers ktore approached tehnite profession katu sacred responsibility. Entire region show became models of sustainable development. No, remember, Stone Guardian warned him, changes of human consciousness take time. Budete patient I persistent. Continue to demonstrate practical benefits. I gradually horataš to become open, the deeper understanding. Plant Guardian reminded him što njegovata personal connections as guardians was gift što came so responsibility. Use wisdom nije have shared, ale don't depend entirely na our guidance. Develop vaša own abilities to access natural wisdom independently. Marko understood. Njegovata encounters as guardians bili beginning od transformation, not end goal. Real success would come когато he I drugi od humans developed nezavisim ability, the rid I work of harmony so natural systems. Godinu dana nakon prvog susreta s Guardians, Marko Šimunić postao je međunarodno prepoznato ime u svijetu održivog šumarstva. Njegova metoda ekosistemskog partnerstva implementirana je u šumskim programima diljem Europe, a mladi šumarski inženjeri dolazili su iz čitavog svijeta da uče kod njega na Velebitu. Ali uspješnost vanjska nije bila ono što je Marku značilo najviše. Ono što ga je ispunjavalo najvećom radošću bila je promjena svijesti koju je vidio kod ljudi koji su radili s njim. Petar i Josip, njegovi dugogodišnji kolege, sada su govorili o šumi kao o živom biću, ne samo o izvoru materijala. Mlađi drvosječe koji su se pridružili njihovoj ekipi pristupali su svojem poslu s poštovanjem i svjesnošću koju stariji radnici nikada prije nisu vidjeli. Rekao bih da si postao svojevrsni šamanski šumar, šalio se je Josip jednog dana dok su zajedno radili na označavanju stabala za zimsku berbu. Razgovaraš sa drvećem kao što moja baka razgovara s sonjama u vrtu. Marko se nasmijao, znajući da Josip nije daleko od istine, iako nije mogao objasniti pravi uzrok svoje transformacije. Možda samo konačno slušam ono što je šuma pokušavala reći već godinama. Još pomembnije od profesionalnih uspjeha bile su promjene u čitavoj zajednici. Sela u okolici Velebita počela su implementirati održive prakse u svim aspektima života. Lokalni turizam se razvijao oko spiritualnog šumarstva, posjete koji su omogućavali ljudima da nauče o dubokoj vezi s prirodom. Dr. Petrić iz Conservation Society često je dovodila međunarodne delegacije da vide Markovu rabotu. Gospodin Šimunić nije samo promijenio šumarsku praksu, objašnjavala je posjetiteljima. On je pokretao kulturnu revoluciju u odnosu lokalnih zajednica prema prirodi. U jesen 2024. Točno 15 mjeseci nakon prvog susreta s Guardians, Marko je dobio poziv koji ga je duboko ganuo. Mlada šumarska inženjerka iz Njemačke, dr. Emma Schmidt, dosegnula je značajne rezultate primjenjujući njegove metode u bavarske šumama. Pozvala ga je da posjeti njezin projekt i vidi kako se jeho principi adaptiraju u different geographical i cultural contexts. Vaši učenja nisu ograničena na Croatian Mountains, napisala mu je. Universal principles of partnership s prirodoj can be applied anywhere, gdje ljudi live i work v harmony s prirodnim sistemima. Putovanje u Njemačka bilo je prvo Markovo međunarodno putovanje. Kada je vidio bavarske šume manage according to principima koje Vin je razvio, osjetio je emociju koju je teško bilo opisati. His ideas,
původno inspired by ancient wisdom Croatian guardians, now pomáhali protect i restore forests hundreds of kilometers away. Vidim da vaš wisdom nije geographically limited, kazao je dr. Schmidt tijekom njegova posjeta. Ovi principi work because oni reflektuju fundamental truths u kako natural systems function. That understanding transcends national ili cultural boundaries. Vratio se od тази поездка с нов разумяване от своей роли. He wasn't просто Croatian Drvosječa, която had learned special техники, він был носител universal wisdom, който можеше benefit forest communities worldwide. То вечер, Марко се върна в шпилята, защо Кан се показа као неговата най-важния conversation с Guardians. Тая, що се срещата, главната Guardian изглеждаше somewhat different. Her форма був по-solid, по-present than the previous encounters. Вашата work has reached point, където major decision мора да be made. Taya explained. Ние have watched ваша influence spreading across regions, inspiring change в сърцата ви thousands от хора. Now comes въпросът, how далеко are via willing to take тази responsibility? Guardian showed him visions of potential paths forward. Той можеше continue work като regional expert, helping local forests и training small numbers of individuals. Або той можеше accept роля като international teacher, spreading natural wisdom the global audience, but taking на enormous pressure и responsibility. Третия option, Stone Guardian добави, ещо поважна. Вие могат стане direct channel между нашето ancient knowledge и human world. Това would meaning accepting permanent connection с нас, becoming living bridge измежду spiritual и physical realms. Water Guardian обяснява, що този third path would grant him unprecedented access the natural wisdom, ability to communicate directly to forest ecosystems и power to understand ecological truth, които bypass normal human perceptual limitations. Ali този choice също meaning leaving behind many aspects of normal human life, Plant Guardian warned him. Ваша connection с нас would become толкова strong, що обикновени хора would find you different, changed was ways, които могат да create isolation. Марко thought за Ана, неговата жена, който had been так supportive of неговите changes, за неговата грова деца, които вече започваха да visit more often, excited to learn за техния father's important work, за всичките normal human relationships, които give meaning to life. Аз не трябва да choose immediately, той попита. The choice ще present itself naturally, когато the time comes, главната Guardian assured him. За now, continue ваша work, develop ваша abilities и listen to ваша own heart. When the moment arrives the major decision, вие ще know. Като Марко prepared да leave шпилята тази night, той felt sense от completion и expectation едновременно. Неговия journey от simple Drvosječa the international teacher of ecological wisdom was далеко от finished, али той now знаел което whatever path lay пред него. Той had connection the ancient knowledge, който would guide him. Вървейки през форестон негов начин home, Марко stopped to listen the evening songs от птици, feeling на течението от живот, който течаше чрез all living things around him. Независимо от това, котори choices lay ahead, той знаел, що неговия life had irreversibly changed и що change was spreading and ripples от pond, touching потенциално хиляди от други lives. Някой ден той reflected, всички хора ще remember how the life of harmony с natural world. До тогава него work would continue. Danas, 2 godine nakon prvog susreta s Guardians planine Velebit, Marko Šimunić radi kao konsultant za Europsku uniju o održivom upravljanju šumama. Njegova metoda ekosistemskog partnerstva postala je standard u preko 20 europskih zemalja. Ali za Marka je najveća nagrada bila promjena svijesti koju je vidio kod 1000 ljudi koji su naučili gledati na prirodu kao na partnera, a ne kao na resurs za eksploataciju. Mladi šumarski radnici širom Europe sada pristupaju svojim profesijama sa poštovanjem i svjesnošću koju su njihovi prethodnici rijetko pokazivali. Špilja na Velebitu postala je neformalno hodočasno mjesto za one koji traže dublju vezu s prirodom. Iako rijetki mogu vidjeti ili čuti Guardians izravno, mnogi posjetitelji izvještavaju o profundom osjećaju mira i razumijevanja koji osjećaju u toj svetoj špilja. Marko i dalje redovito posjećuje špilje, tražeći vodstvo za sve veće izazove svoje široke uloge.
Guardians mu stalno podsjećaju da je njegov najvažniji posao nije tehnički, nego duhovni. Pomagati ljudima prisjetiti se kako živjeti u harmoniji s prirodnim svijetom. Ponekad je dovoljno jedan čovjek koji čuje poziv planine da promijeni svijet.